Stres je jedan od najvećih problema poslovnih ljudi današnjice. Utječe na zdravlje, na produktivnost pa i na cjelokupne rezultate tvrtke. Zato je i više nego očita veza između poslovnog svijeta i zdravog načina života. Zašto odabrati Merkur Lifestyle? Merkur Lifestyle je dio Merkur grupe. Poznati smo po tome da Merkur, koji ima svoje sjedište u Austriji, zapravo se bavi već dugi niz godina, ima tradiciju Merkur zdravstvenog osiguranja, ali isto tako općenito prevencije i brige o zdravlju. Tako da naša vizija i naš cilj je preuzeti taj know-how i donijeti ga u Hrvatsku. Što Merkur Lifestyle nudi tvrtkama? Merkur Lifestyle ima jedinstvenu ponudu. Posebno smo fokusirani na tvrtke, znači na zaposlenike. Mi organiziramo sistematske preglede koji mogu čak biti i na licu mjesta ukoliko je problem otići do poliklinike ili do neke ordinacije. Nadalje imamo, usudim se reći, jedinstven program u Hrvatskoj. Znači mi radimo smutije u tvrtki, organiziramo relaxing day, malo učimo o zdravlju, malo vježbamo, imamo program zdrave kralježnice koji inače se prakticira u Njemačkoj, koji je zapravo jako pomaže oko održavanja zdrave kralježnice, istezanja vratnih mišića, prevenira glavobolju, taj rameni pojas opušta. Nadalje imamo fitness treninge, individualizirane, koji pomažu općenito jačanju mišića i pridonose zdravlju tijela. Također imaju jogu te masažu na stolici koja se može odraditi u bilo kojoj tvrtki. Zanimalo nas je koji je cilj Corporate Wellness programa. Prvi cilj programa zapravo je da se čovjek osjeća dobro. I duhovno, ali i fizički. Znači, svi želimo biti cijenjeni, prvenstveno od svog poslodavca, tako da je jako lijepa gesta da poslodavac počasti svoje djelatnike koji puno rade i trude se nečim što je dobro za njihovo zdravlje. Tako da zapravo motiviranost djelatnika potičemo, njihovo zdravlje poboljšavamo, činimo zapravo nešto što je dobro za čovjeka i da se osjeća općenito puno bolje. Sve usluge koje Merkur Lifestyle pruža zapravo mogu koristiti i zaposlenici Merkura, Merkur osiguranja. Znači imamo tu sreću da možemo za vrijeme radnog vremena u bilo kojem trenutku se naručiti na masažicu, doći malo sjesti, malo se izrelaksirati, opustiti vratnu kralježnicu i mišiće i onda nastaviti raditi. Isto tako djelatnici Merkura redovito vježbaju, konzumiraju voće. Uglavnom ono što potiču kod drugih tvrtki provode i u svojoj vlastitoj. Kakvi su rezultati programa? Kako ljudi reagiraju? Ljudi reagiraju fenomenalno. Svi su oduševljeni, jako im se sviđa program. Nešto novo, nešto neobično na radnom mjestu, nešto samo za njih. Tako da rezultati su odlični. Djelatnici, a i sami poslodavci su nam dali jako dobre povratne informacije. Utječe li taj program na bolje rezultate možda u poslu? Pa i stručnjaci su zapravo dokazali da to je tako. Prije svega dovoljno je da vas netko pohvali. Ponekad i već se osjećate bolje i imate motivaciju i dajete bolji rezultat, efikasniji ste. Ono što je definitivno rezultat ovakvog jednog programa, kad vam se i tijelo osjeća bolje, malo ste zdraviji, malo ste više istrenirani, definitivno vam je motivacija na visokom nivou.